pozdrav. Ovo što vidite za mene je naša lijepa rijeka Sava, a ja se nalazim u mjestu Kobaš. Danas ću loviti deverike. I danas ćemo pokušati uhvatiti još koju jesenju deveriku s obzirom da je danas 26. septembar i da je ova godina na izmaku. Za mene jako uspješna kada je u pitanju rijeka Sava. Sve je počelo u martu, završava se evo sada sa ovim ribolovom u septembru. Neki ribolov u budućnosti planirat ćemo na Dunavu, možda da odradimo još jedan video o ribolovu mrene, a ovo sada čisto je evo jedan informativni klip gdje se može još izaći u toku ove godine i napraviti jedan fin prosječan ribolov. Ja vam toplo preporučujem mjesto Kobaš. Dragi gledatelji, uživo sa rijeke Save, ja vas pozdravljam do sljedećeg puta, želim vam svako dobro i bistro.